prošlog puta smo govorili o gibanju donjih ekstremiteta u kratkom dinamičkom zavoju, a danas ćemo pobliže objasniti koja je uloga gornjeg dijela tijela i što se događa ako ga na nepravilan način koristimo. Zamislite da je naš trup jedan nepomičan stup, a noge ispod nas idu na jednu i drugu stranu. E, to je funkcija gornjeg dijela tijela. Zato ćemo uz pomoć nekoliko vježbi i savjeta pomoći ispraviti vaš skijaški otklon. Štapove uhvatimo na pola te ih postavimo na kukove. Zavoj započinjemo gibanjem gležnja prema unutra kako bi skija zahvatila rubnike, te guranjem potkoljenica na jezik skijaške cipele. Način držanja štapova nam ovdje koristi kako bi nam odredio smjer kretanja našeg gornjeg dijela tijela. Naravno, sva pravila koje smo naveli u prošloj epizodi vrijede i dalje. Da bi postigli dinamičan i kratak zavoj, jednostavno morate u tranziciji pustiti skije daleko od tijela, dok tijelo početnom kontrakcijom trupa zadržavate mirnu nispadinu, kako bi se oduprijeli vanjskim silama koje su prisutne u zavoju. Ukoliko se smjer štapova promijeni, znači da ste krenuli u rotaciju tijela, što će produžiti vaš zavoj i takozvanim skijaškim žargonom ugušiti skiju. Svakako prvo odaberite nešto blaži teren kako bi uskladili sva gibanja, pa postepeno povećavite nagib padine i brzinu. Ako i dalje niste sigurni u svojoj poziciji otklona, onda probajte ovu vježbu. Štapove uhvatimo i prekrižimo. U trenutku kretanja u zavoj štapove postavimo u križ kako bi došli u adekvatnu poziciju s gornjim dijelom tijela. To znači da će se rame nagnuti prema vanjskoj nozi kako bi postigli dobar balans. Kada ste u dobrom balansu, osjećate sigurnost, te vam to daje mogućnost da zagrizete još jače. Sada potisnite potkoljenicu na jezik skijaške cipele i maksimalno potisnite koljeno prema centru zavoja. Gornji dio tijela i dalje ostaje nepomičan, zadržavate ga aktivacijom bočnih mišića trupa. Evo, sada znate kako na ispravan način koristite gibanje gornjeg dijela tijela. Ove vježbe nisu samo za napredne skijaše, već ih možete iskoristiti bez obzira na svoje skijaško znanje. Uvrstite ih u svoju skijašku rutinu, sigurna sam da će se isplatiti.